Dobar dan svima, lijep pozdrav i dobrodošli na današnje predstavljanje publikacije 116006 Promjena počinjem pozivom. Riječ je dakle o publikaciji koja je izdana povodom obljetnice 10 godina rada Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja. Hvala vam na interesu koji ste pokazali za rezultatima dakle, ove publikacije. Nadamo se da će vam ovo današnje predstavljanje biti zanimljivo. Moje ime je Ena Juričić, po struci sam socijalna pedagoginja i radim kao pružateljica podrške na liniji Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja. Ovdje sa mnom danas je i kolegica Ivana Prović i nas dvije ćemo vam, kao što možete već vidjeti iz ovog uvodnog slajda, dakle predstaviti publikaciju koju sam sada navela. Tako da, evo, Ivana, možeš ti sada preuzeti. Hvala ti, Ena. Evo, pozdrav svima i još jedan put, evo, hvala što ste se odazvali ovom predavanju. Je li me čujete normalno? Samo bih voljela provjeriti. Imam nekih tehničkih... Sada te dobro čujemo, Ivana, nešto aha, se čuva. Sad je, bilo sad je mikrofoni, okay. Ali sad je ok. E, odlično, super, hvala. Evo, ja sam Ivana Prović, pružateljica sam podrške na liniji Nacionalnog pozivnog centra za žrtve i svjedoke kaznenih djela prekršaja, odnosno 116006 linije. Po struci sam psihologinja, evo kako je Ena i napomenula, današnje predavanje će biti evo nešto malo drugačije. Dakle, inače smo imali evo nekakve tematske zapravo cjeline i teme dakle, području pružanja podrške žrtvama svjedocima, pružanja podrške putem telefona, različiti dakle, tema i na teme dakle, rodno uvjetovanog nasilja. Danas evo ćemo nešto malo drugačije zapravo imati predavanja. Predstavit ćemo evo kao što je kolegica Ena rekla, rezultate koje smo dobili analizom poziva koje smo zaprimili u prvih 10 godina dakle, pružanja podrške na našoj 116006 liniji. Ono što nam je bilo bitno i što smo tu evo nekako i odvojili u biti je su i rezultati vezani uz rodno uvjetovano nasilje koje će onda kolegica Ena dakle, u drugom dijelu predavanja detaljnije objasniti. Samo bih evo naglasila zapravo nekako kako smo zamislili prvi dio predavanja dakle, koji bi uključivao naravno i vaša nekakva iskustva i vaša pitanja koje imate evo slobodno. Dakle, nakon mog predavanja možete postaviti negdje do dakle, sat vremena, onda bi imali pauzu od 10 minuta, nakon čega bi onda nastavili predavanje sa ovim drugim dijelom. Za početak bi kako evo nekako smo vidjeli i po prijavama da se prijavilo dosta ljudi koji nisu možda i sudjelovali na našim edukacijama prije i možda nisu toliko upoznati sa radom Nacionalnog pozivnog centra, bih htjela zapravo predstaviti općenito rad 116006 linije, čime se bavimo, kome pružamo podršku, na koji način i što mogu ostvariti ljudi koji nas kontaktiraju. Znači 116006 linija je linija koju vodi Nacionalni pozivni centar za žrtve kaznenih djela i prekršaja i to je linija za podršku žrtvama, svjedocima i članovima njihovih obitelji. Od 25. studenog 2020. godine naša linija radi 24/7, znači dostupni smo građanima i građankama dakle, Republike Hrvatske, bilo kada, znači kada njima odgovara, uključujući vikende, blagdane, dakle sve ostale neradne dane, znači u svakom trenutku. Linija je u potpunosti anonimna, dakle ljudi ne moraju s nama dijeliti nikakve osobne podatke koje ne žele ili koje nisu bitni za pružanje podrške, što naravno ni nama dakle, nije onda ni relevantno. Linija je besplatna za pozivatelje, dostupna je na hrvatskom i na engleskom jeziku, dakle za građane Republike Hrvatske, ali i strance koji se nađu na našem teritoriju i trebaju pomoć ili imaju neka pravna pitanja vezano s prijavu kaznenog djela ili bilo što slično. Ono što je također bitno naglasiti da dakle, djelujemo na području cijele Republike Hrvatske i dostupni smo svim građanima, ponavljam, dakle, 24 sata dnevno svakim danom. Ono što pozivatelji mogu dobiti na našoj liniji su pravne i praktične informacije. To su najčešće dakle, informacije i pitanja vezano sami tijek kaznenog postupka gdje se ljudi javljaju možda sa nekakvim pitanjima kako će to sve izgledati, tko je sve uključen u taj kazneni ili prekršajni postupak. Isto tako imaju pitanja vezano uz njihova
prava, znači prava ili žrtve, neposredne, posredne žrtve, prava svjedoka i slično, kako će svjedočenje izgledati, dakle na neki način ih pripremamo, dakle da budu što spremni u tom postupku, što sigurni i onda naravno dakle i da lakše prođu kroz taj postupak i lakše se osnaže da i oni zauzimaju neku aktivniju ulogu. A osim pružanja informacija, to radimo i tako da pružamo emocionalnu podršku ljudima, što je nešto što smo prepoznali, dakle da zaista je jako bitno i da ljudima je potrebno. Kroz emocionalnu podršku biti ono što radimo i osnaživanje i ohrabrivanje žrtava, dakle ukazivanje na njihove nekakve resurse, jake snage i upravo ovo što sam rekla, i znanje i pripremljeno zapravo da oni zauzmu nekakvu aktivniju ulogu i da imaju možda neku veću kontrolu na svojim životom, autonomiju i slično nakon razgovora. Isto tako naravno dakle psihoedukacija, najčešće vezana upravo uz rodno uvjetovano nasilje obitelji, možda nekih štetnih mitova koje prepoznamo kroz razgovor ne samo od strane socijalne okoline, recimo pozivatelja, nego nažalost i nekih internaliziranih predrasuda koje onda same žrtve ili svjedoci nekog kaznenog djela mogu imati. Ono što je nekako naš glavni cilj, općenito dakle svih razgovora sa našim pozivateljima, je da im damo nekakav otvoreni prostor gdje oni zaista mogu podijeliti s nama upravo onoliko koliko oni žele, da se ne osjećaju da ih netko osuđuje, da netko moralizira, savjetuje što da napravi. Znači da damo evo nekakav razgovor u koji mi zajedno na neki način radimo i pokušavamo dakle i njih osnažiti i slično. Osim što pružamo informacije i emocionalnu podršku, također dakle, radimo na tome da povezujemo na neki način naše pozivatelje sa drugim relevantnim organizacijama civilnog društva ili institucijama na području dakle, podrške žrtvama svjedocima, ali i nekih drugih prava u nekim sustavima koje nisu nužno sustav podrške žrtvama svjedocima. To naravno ovisi o njihovim pravima, o njihovim dakle, potrebama, pitanjima, ovisno o tome naravno dakle, dajemo kontakte i drugih tijela. Ono što također pružamo na 116006 liniji su informacije i podrška, odnosno pomoć u ispunjavanju obrasca za novčanu naknadu žrtvama kaznenih djela s elementima nasilja koji su dakle zadobili teške tjelesne ozljede usred doživljavanja tog kaznenog djela. Osim što pružamo podršku putem telefona, isto tako pružamo individualno savjetovanje koje je dakle, razgovor uživo sa stručnjacima u području mentalnog zdravlja. Dakle, djelokrug u smislu kome pružamo podršku su upravo dakle, posredne, neposredne žrtve, svjedoci članovi njihovih obitelji. To individualno savjetovanje se odvija dakle, uživo za žrtve svjedoke kaznenih djela prekršaja sa područja grada Zagreba i Zagrebačke županije. Nekako uvodno u biti na koji način je 116006 linija, odnosno Nacionalni pozivni centar nastao u suradnji, dakle, odnosno kao projekt Udruge za podršku žrtvama i svjedocima i trenutno je dakle, jedan od programa upravo Udruge za podršku žrtvama i svjedocima, a nastao je u suradnji sa Ministarstvom pravosuđa i uprave i programom Ujedinjenih naroda za razvoj u Hrvatskoj i osnovan je 2013. I upravo dakle, ove godine u 7. mjesecu dakle, smo proslavili 10 godina postojanja, dakle rada naše 116006 linije. Osnivanjem ovog broja u Hrvatskoj, mi smo, dakle Hrvatska je postala peta europska zemlja koja je uvela ovaj besplatan europski standardizirani broj za pružanje podrške žrtvama i svjedocima gdje su opet dakle, definirani i nekakvi standardi minimalni koji oblici podrške moraju biti dostupni građanima te države koja se obveže dakle, otvoriti 116006 broj. Za nekakav uvod u našu publikaciju, dakle, ona je objavljena, kao što smo već spomenuli, upravo povodom obilježavanja 10-godišnjice dakle, naše rada i uključuje dakle, statističku analizu svih poziva koje smo zaprimili od početka rada linije do kraja 2022. godine. Ono što smo nekako pokušali biti približiti nekakve trendove, neke obrasce koje smo prepoznali, općenito prikaz, znači brojčani frekvencija pozivatelja koji su nas kontaktirali, analizirali smo možda neke karakteristike koje su različite ovisno o kategorijama pozivatelja koje nas kontaktiraju, pa smo tako gledali recimo razlike između žrtava i svjedoka, dakle neposrednih recimo žrtava posrednih i svjedoka, neke rodne razlike, neke dobne razlike,
razlike, razlike između pozivatelja koji su nas već kontaktirali prije i slično. U biti smo dakle pratili evo nekakve, nešto što nam daje bolji uvid u razlike na temelju kojih onda možemo i dalje djelovati i eventualno davati neke možda smjernice za daljnje postupanje, ne samo naše, nego svih dakle dionika u sustavu podrške žrtvama i svjedocima. Osim što smo prikazali znači brojčano na neki način naše pozive, također smo iz nekakvog iskustva iz prakse, ali iz tih brojeva koje smo dobili, pisali i različite stručne članke, dakle na teme u području općenito zaštite, dakle žrtava svjedoka, na teme rodno uvjetovanog nasilja. Posebno smo se osvrnuli na posredne žrtve, na svjedoke, kao možda neke kategorije u kojima nekako možda rijeđe imamo priliku čuti u javnosti, više nekako govorimo o ovim neposrednim žrtvama, onima koji su doživjele kazneno djelo, a manje o nekakvoj podršci žrtve i onima koji svjedoče takvom događaju. Isto tako smo se osvrnuli na neke dakle, posebitosti u pružanju podrške putem telefona. Tako da evo, znači osim tih rezultata, dakle u publikaciji imate priliku pročitati i dakle, nešto općenito šire o temama iz ovog područja. Ono što je bio nekakav glavni cilj publikacije iz čega smo krenuli u biti da radimo na tome da ti rezultati imaju smisao u smislu da mogu dakle, pomoći u poboljšanju kvalitete općenito uslugama žrtvama i svjedocima, njihovo ostvarivanje prava, njihova informiranost, općenito doprinos nekakav učinkovitim strategijama, planiranju, intervencijama i sl. U dakle, izradi ove publikacije su sudjelovali znači, koordinatorice Nacionalnog pozivnog centra, pružatelji podrške, dakle zaposleni u Nacionalnom pozivnom centru, ali i bivši kolege, dakle pružatelji podrške koji su također znači, dali i svoj ovaj, doprinos u smislu opet pisanja upravo ovih stručnih članaka koje sam spomenula. Cijela dakle, struktura publikacije u biti je podijeljena u nekoliko kategorija ovisno o obimu zapravo poziva koje smo uzimali u analizu. Na početku smo dakle, predstavili općenito, znači rad Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja, djelovanje dakle, udruge za podršku žrtvama svjedocima kroz tih prvih 10 godina rada. Ono što smo također prikazali su pozivi, dakle svi pozivi zaprimljeni na lini, neovisno tome o kojim pozivateljima se radi. Međutim, posebni nekakav fokus smo stavili upravo na relevantne pozive, odnosno pozive neposrednih posrednih žrtava i svjedoka. I isto tako nam je bilo jako bitno da odvojimo na neki način te pozive da možemo vidjeti postoje li neke razlike koje nam ukazuju možda na neke evo, specifičnosti. Dakle, kad govorimo o svjedocima i žrtvama. Dakle, to je nešto što smo mi prepoznali u našem radu, znači iz iskustva i htjeli smo to na neki način prikazati i brojevima na liniji. Analizirali smo između ostalog dakle, sociodemografske podatke, znači spol, dob i županiju iz koje nas osobe zovu. Isto tako ulogu pozivatelja, dakle u kojoj ulozi se osoba javlja našoj liniji. Analizirali smo razlike između doživljenih kaznenih i prekršajnih djela. I isto tako smo tu gledali nekakav trend, recimo postoji li razlika u dakle, određenim kaznenim djelima s kojima nam se sad pozivatelji i pozivateljice češće obraćaju ili rijeđe. Ili postoje li recimo razlike između kaznenih djela vezano s koje nam se javljaju svjedoci, a vezano s koje nam se javljaju recimo neposredne žrtve. Ono što smo također opet iz iskustva nekako uvidjeli, a i potvrdili našim analizama, su razlike u potrebama ovisno traženoj podršci, gdje smo opet nekakav poseban naglasak stavili upravo na emocionalnu podršku i gledali smo postoje li razlike dakle, između različitih kategorija pozivatelja u traženju emocionalne podrške. Analizirali smo pritužbe na institucije, obraćanje civilnom sektoru. Isto tako kao što sam ovo spomenula, dakle, jedan od u djelokrugu Nacionalnog pozivnog centra je informiranje upravo o naknadi žrtvama, dakle kaznenih djela novčanoj naknadi i dakle onda smo posebno analizirali pozive koji su bili vezani upravo uz takve upite. Trajanje poziva, vrijeme kontaktiranja linije i slično i također smo se posebno svrnuli na dakle, pilot projekt naprednog referiranja na NPC gdje smo također prikazali evo, nekakve rezultate u početku upravo takvog dakle, pilot projekta.
Isto tako smo se posebno svrnuli na rodne razlike i rodno utemeljeno nasilje kao nešto što nam isto bilo jako bitno prikazati, a o čemu će kolegica Ena onda više govoriti u svome dijelu. Za početak bih nekako voljela prikazati rad Nacionalnog pozivnog centra kroz, dakle, prvih 10 godina rada. Ono što bih naglasila, dakle, više od 16.000 pozivatelja nas je kontaktiralo do danas i dobilo je, dakle, informacije, povjerljiv, otvoren razgovor, dakle, razumijevanje za situaciju o kojoj su se našli i na neki način smo im približili, normalizirali njihove reakcije, ukazali na to da smo tu za njih, da nas mogu kontaktirati ako žele ostvariti, dakle, podršku, ako žele informacije i na kraju krajeva nekako da odu s tim da ne moraju prolaziti sami kroz taj postupak, da smo zaista tu za njih, kako mi i druge, dakle, institucije, organizacije civilnog društva na koje smo ih onda i proslijedili. Isto tako je bitno naglasiti da se utjecaj, dakle, linije proseže i izvan, dakle, samog tog trenutka kada nas kontaktiraju, što najčešće je trenutak nakon same prijave, kada se možda njima javlja jako puno pitanja, možda su zbunjeni, preplavljeni svim informacijama. I naravno da je bitno u tom trenutku, dakle, dati i pravovremene i točne informacije koje su i relevantne informacije koje imaju smisla u tom trenutku. Međutim, bitno naglasiti, dakle, da i mimo, općenito i mimo samog kaznenog postupka, dakle, za one žrtve, svjedoke koje nisu spremni prijaviti kazneno djelo, također pružamo podršku, ali kažem opet, dakle, radimo upravo na tom osnaživanju i pružanjem, dakle, informacije, emocionalnom podrškom, drugih kontakata. Dakle, na neki način prepoznali smo važnu ulogu MPC-a u pomaganju žrtvama, svjedocima, da na neki način se izbore za svoja prava i da vrate, dakle, kontrolu u svoje ruke. Što je, nažalost, nešto što često čujemo na liniji, da nije uvijek tako. Ono što je također bitno naglasiti da kako smo djelovali, kako smo prepoznavali nekakve različite potrebe naših pozivatelja i razmišljali o tome na koji način mi možemo doprinijeti da što više, da dođemo do što većeg broja ljudi, ali da mi dođemo i do što više možda različitih ljudi, različitih potreba, različitim kanalima. Isto tako smo, dakle, razmišljali na koji način možemo i širiti naše usluge i naš djelokrug. I, dakle, evo tu bi naglasila kako smo prepoznali korisnost zapravo pružanja podrške i nekim drugim internet kanalima poput četa za podršku žrtvama, svjedocima i, dakle, trenutno djeluje chat na našim web stranicama, međutim, isto tako smo vidjeli da nekakva komercionalna, dakle, chat rješenja nisu uvijek u potpunosti prilagođena svim ljudima, osobito, dakle, osobama sa različitim oblicima invaliditeta, zbog čega smo, evo, upravo kroz ovaj projekt Chat for Victims na neki način pokušali dobiti bolji uvid u potrebe, u različite potrebe, dakle, različitih ljudi i onda prilagoditi, naravno, i taj naš chat. I isto tako pružanje podrške, naravno, uživo, koje je različito, ima svoje, dakle, i prednosti u odnosu na pružanje podrške putem telefona kroz naše savjetovalište za žrtve i svjedoke kaznenih djela prekršaja. I isto tako je bitno, evo, naglasiti upravo pilot projekt koji sam spomenula, dakle, naprednog referiranja žrtava na udrugu, odnosno na MPC, koji je nastao u suradnji sa Ministarstvom pravosuđa i uprave i Ministarstvom unutarnjih poslova. Ono što nam je također jako bitno i jako vrijedno u MPC-u su naši volonteri i naš volonterski program koji, evo, zaista nadograđujemo kroz ovih 10 godina kontinuirano zapravo i pratimo, evaluiramo rad naših volontera i ono što svakako nekako želimo je proširiti što više aktivnosti, što više edukacija za volontere da se mogu uključivati na one načine koji su i njima možda najbliži, najkorisniji i slično. I ono što je naravno nekakav opet generalni glavni cilj da i kod njih nekako potičemo te vrijednosti koje zastupamo kao MPC, a to su, dakle, solidarnost, kolegijalnost, timski duh, organiziranost, ali i osjetljivost, dakle, prema ranjivim skupinama kao što jesu i žrtve i svjedoci, općenito, naravno, tolerancije društvene i poruku nekakvu općenito nenasilja.
Ovo su neke brojke u biti koje evo ukazuju na proširenost upravo i vrijednost naših i volontera i volonterskog programa, dakle od osnivanja MPC-a, znači do kraja 2022. godine, je educirano 261, dakle volontera i volonterka MPC-a i određeno je više od 42.000 volonterskih sati. A volonterski angažman je u prosjeku dug negdje, dakle, 18 mjeseci. Sada bi se u biti usvrnula na sve pozive zaprimljene na 116006 liniji. Dakle, to se odnosi i na relevantne pozive i na sve ostale pozive koje možemo, koje svaka telefonska linija zapravo može očekivati. Od početka rada, znači do kraja 2022. godine, linija je zaprimila više od 14.000 poziva, od kojih je oko 9.500, dakle, bilo poziva žrtava i svjedoka. Ono što nas je nekako zanimalo, opet što smo prepoznali, a htjeli i prikazati brojevima, je nekakav trend općenito, dakle, porasta poziva kroz godine, osobito od ovog datuma kada sam, što sam rekla, dakle, 25.2.2020. godine, kada je linija postala, dakle, 24-satna linija u okviru projekta Zaustavimo nasilje nad ženama i nasilje obitelji, za nasilje nema opravdanja, koje financira, dakle, Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. I naravno, kako smo postali 24-satna linija, možemo i očekivati veću, ne samo prepoznatljivost, nego općenito, dakle, i sami broj, jeli, poziva. Osim što je rastao broj poziva, isto tako smo vidjeli da, dakle, kroz zadnje godine vidimo i veći broj tih relevantnih poziva. Tu u ovome desnome, dakle, grafu možemo vidjeti odnos poziva žrtava i svjedoka i ostalih poziva koji bi onda bilo u ovoj kategoriji irelevantnih, odnosno ostalih, jeli, poziva sa nekim pitanjima koja nadilaze naš djelokrug. Kada govorimo o ulozi u kojoj nas pozivatelji zovu, ovdje sam desno biti stavila, dakle, definicije koje se naravno, dakle, vežu i na zakon Republike Hrvatske, ali i na to kako mi definiramo, dakle, određene kategorije i kako ih smještamo u statistici, ovo je, dakle, određenu kategoriju. To bi bile neposredne žrtve, znači one koje su, dakle, izravno pretrpjele fizičke duševne posljedice nekog kaznenog djela ili prekršaja. Posredna žrtva, dakle, opet neovisno o definiciji kaznenog zakona, ono što ih mi, kako mi definiramo, su, dakle, svi članovi obitelji neposredne žrtve, neovisno tome je li ona preminula, u analizi naših, dakle, poziva su u kategoriji posrednih žrtava. Svjedoka osoba, dakle, koja vjerojatno može dati obavijesti i informaciju o počinjenom kaznenom dijelu, počinitelju, nekim drugim važnim informacijama, okolnostima kaznenog dijela, ali opet naglašavam, dakle, nije bitno da su osobe uključene u kazneni postupak ili prekršajni postupak, dakle, neovisno o tome, pružamo podršku i kategoriziramo ih na ovaj način. U ovoj kategoriji ostalo, to su, znači, sva u biti pravna pitanja ili bilo koja druga pitanja koja nadilaze naš djelokrug. Najčešće jesu pravna pitanja, najčešće jesu od strane osoba koje možda imaju netočna očekivanja o tome koje pravne informacije mogu dobiti na našoj liniji. Dakle, tu opet naglašavam, dakle, da smo linija za pružanje podrška u okviru kaznenih prekršajnih postupaka. A često nam se obrate ljudi sa pitanjima iz građanskog, dakle, radnog prava, znači svih ostalih u biti sudskih postupaka koji nisu u ovoj domeni. Isto tako često imaju pitanja, dakle, iz potrošačkog prava, ali i irelevantni pozivi koji nisu vezani. Dakle, općenito niti uz pravne informacije, pravno informiranje, nego su, dakle, pozivatelji koji imaju zapravo pitanja koja su nepovezana uz ono što pružamo. Naravno, isto tako zaprimamo određeni broj poziva počinitelja, ali pri ispitivanju, recimo, rada samog MPC-a, djelokruga od strane drugih institucija kojima može biti korisno da svoje korisnike uputi upravo na našu liniju, pa ih zanima, dakle, naravno i čime se bavimo, kako radimo, kako funkcioniramo i slično. Ali pozivatelji koji imaju, dakle, potrebu za psihološkom podrškom ili su usamljeni ili su u nekoj kriznoj situaciji ili imaju, dakle, određene neke emocionalne psihološke reakcije i treba im samo razgovor, pomoć, nekakav prostor za ventiliranje. Tu opet kažem, ulazim upravo s ovim i pružanjem emocionalne podrške, ali i upućivanjem onda na druge, dakle, organizacije, institucije koji pružaju upravo takvu specijaliziranu podršku. To najčešće je upravo psihološka podrška.
Kao što sam rekla, posebno smo se osvrnuli na, dakle, pozive zaprimljene od strane žrtava i svjedoka kaznenih djela i prekršaja. I za početak u biti smo prikazali prema godinama nekakav trend zaprimanja poziva, odnosno vrste, dakle, pozivatelja koji nas zovu. Jesu li nam se osobe obratile u ulozi žrtve ili svjedoka kaznenog djela ili prekršaja? Tu možemo vidjeti da je puno veći broj oni koji su nam se obratili s pitanjima vezano uz kazneni postupak ili kazneno djelo, nego oni koji su se javili u vezi prekršaja. Civilni sektor se odnosio, dakle, na upućivanje na druge organizacije civilnog društva, a institucije, dakle, se odnose na one pozivatelje i pozivateljice koje su kroz razgovor izrazile, dakle, nezadovoljstvo i pritužbe na rad, dakle, službenika koji djeluju u određenim, dakle, institucijama koje su najčešće uključene u kazneni postupak ili, dakle, prava nevezano uz kazneni postupak, ali neka druga, recimo, socijalna prava ili slično, ili medicinske potrebe ili slično. Ono što smo analizirali, dakle, naravno, općenito raspodijeljenost pozivatelja, pozivateljica po županijama, ovdje možemo vidjeti nekakav prikaz prema regijama Republike Hrvatske. Vidimo da se otprilike tako tu negdje te brojke podudaraju, da su otprilike jednake, ono što evo eventualno vidimo nekakvu razliku, odnosno možda veću spremnost i veće znanje o postojanju naše linije u središnjoj Hrvatskoj, a manji u istočnoj Hrvatskoj. Evo, to je nekakva razlika koja se najviše, odnosno koja se jedina ovdje pokazala, dakle, bitnom. Ono što smo posebno analizirali su, dakle, pozivi žrtava svjedoka prema dobi. Vidimo da iz grafa, dakle, da je najveći broj osoba koji nas je kontaktirao bio osobe, dakle, srednje životne dobi, znači od 36 do 50 godina, a da nas najmanje kontaktiraju djeca, adolescenti, ali osobe starije, dakle, i mlađe odrasle dobi. Tu bi samo naglasila, dakle, mi jesmo linija za pružanje podrške punoljetnim osobama i ovaj broj od 28, dakle, djeca, adolescenata je i očekivan. Ono što je tu bitno, naravno, opet da imamo i kontakte, dakle, koje pružamo i djeci i adolescentima za ostvarivanje daljne podrške u sustavima, organizacijama koje pružaju podršku maloljetnicima. Kako smo vidjeli kod ove, dakle, populacije mlađe odrasle dobi, dakle, do negdje 35 godina, upravo je to isto bila nekakva naša motivacija kad smo razmišljali o ideji za chat, dakle, For Victims projekt, i kako možemo mi unaprijediti, dakle, naše djelovanje i naš djelokrug, gdje onda na neki način se pokazalo, naravno, da su mlađi i spremni možda obraćanju putem interneta i da im je lakše na taj način kontaktirati, dakle, stručnjake za podršku žrtvama i svjedocima, nego da, dakle, nam se jave na telefonskoj liniji. Kad smo analizirali razlike ovisno o dobi, ono što smo vidjeli, dakle, općenito, dakle, kad govorimo o relevantnim pozivima, znači pozivima žrtava i svjedoka, tu nismo vidjeli neku razliku u, dakle, traženom obliku podrške, u smislu postoji li razlika između, recimo, pravnog informiranja, kontakata ili emocionalne podrške. Međutim, kad smo gledali sve pozive zajedno, vidjeli smo da osobe starije životne dobi češće nas zovu sa pitanjima koja nisu u našem djelokrugu. Dakle, češće su upravo ove kategorije koje sam objasnila ostalo, to su opet najčešće potrebe, psihološke potrebe, dakle, i nekakav osjećaj usamljenosti i nekakve potrebe da podijele s nama ono što ih u tom trenutku muči, ali i općenito nekakva možda netočnija očekivanja toga što pružamo. Uvidjeli smo upravo ovo da su mlađi, dakle, manje spremni na kontaktiranje telefonske linije, ali isto tako smo vidjeli da postoji razlika, dakle, jedna od stvari koje smo analizirali je razlika u tome odakle uopće osobe saznaju za 116 006 liniju i vidjeli smo opet prema očekivanjima i prema, dakle, dosadašnjoj nekakvoj teoriji istraživanjima da su mlađi upravo skloni, dakle, internetu, traženju informacija putem interneta, a osobe starije životne dobi traženje informacija putem različitih medija, znači novina i televizije, radija, to je nekako najčešće.
Primijetili smo da postoji razlika i u doživljavanju kaznenih djela u smislu da osobe mlađe životne dobi, ono što se nekako izražavalo, dakle, kod te kategorije pozivatelja su silovanje i teške tjelesne ozljede, tu je bila dakle razlika, a kod osoba starije životne dobi to su najčešće prijetnje, prijevare, krađa. I dakle, ne samo što je tu najveća razlika, to općenito jesu najčešća kaznena djela, osim dakle nasilja u obitelji koje sam spomenula, prijetnje, prijevare, upravo kao najčešće zastupljeno kazneno djelo. Ono što smo nažalost prepoznali kroz nekakvo iskustvo i pružanje podrške osobama starije životne dobi, da je zastupljena i viši prag ove internalizirane, dakle internaliziranih predrasuda i krivih očekivanja koje imaju sami prema sebi. I isto tako je tu bitno naglasiti, dakle, da i prema zakonu, dakle, postoji posebna kategorija, znači zakon zaštiti nasilja u obitelji kao oblik, dakle, upravo nasilja u obitelji, zanemarivanje potreba osoba s invaliditetom ili osoba starije životne dobi, gdje su istaknuti, dakle, isto kao posebna kategorija žrtava, posebno ranjiva skupina. Na ovome grafu biti vidimo na koji način vidimo biti taj nesrazmjer između pozivatelja i pozivateljica, odnosno razlika ovisno o spolu. Vidimo da kroz godine u principu da je pravilo da nas češće kontaktiraju žene nego muškarci, i to u velikom dakle postotku, osobito kad se radi o žrtvama i svjedocima. Kada se radi općenito s tim pozivima, to je negdje dakle otprilike 35% muškaraca, 65% žena. Kad govorimo o žrtvama i svjedocima, taj postotak je još viši. Osim što nas dakle češće kontaktiraju žene, vidimo, analizirali smo dakle razlike i postoji li razlika u ulozi u kojoj nas zovu, postoji li razlika u traženoj podršci, posebno opet naglasak na emocionalnoj podršci, postoji li razlika u doživljenom kaznenom dijelu, tu naravno opet prema očekivanjima, budući da veliki postotak našeg poziva jesu žrtve i svjedoci rodno uvjetovanog nasilja, ali mimo tih kaznenih dijela koje bi bile rodno uvjetovano, recimo dakle seksualna nasilja kao silovanje, seksualno uznemiravanje, ali naravno nasilje u obitelji ili obiteljsko nasilje ako se radi o prekršaju, određenim oblicima, dakle prijetnji, rodno uvjetovanih tjelesnih ozljeda, nametljivo ponašanje ili bilo što drugo. Osim tih kaznenih djela postoje dakle i određena kaznena djela koja dakle češće trpe muškarci, kao što su dakle prijevare i krađe. Također smo analizirali postoji li razlika u fazi u kojoj nas pozivatelji kontaktiraju. Vidjeli smo da postoji, u smislu da nam se muškarci opet prema nekako logično je zapravo da nam se češće obraćaju nakon same prijave, budući da češće zovu sa pravnim pitanjima i onda dakle nakon, ili ako su u samom postupku ili nakon što su prijavili neko kazneno djelo, kada im se pojave dakle pravna pitanja, oni su spremni tada dakle kontaktirati liniju, nego ako imaju možda potrebu pod navodnike samo s nekim razgovarati o tome što doživljavaju i koje su njihove reakcije i slično. A žene nas kontaktiraju recimo češće ako je došlo do odbačaja kaznene prijave, ali opet češće za emocionalnu podršku zbog reakcija koje je to ta vijest jeli, u njima izazvala, ili u slučaju dakle zastare. Opet prvenstveno zbog emocionalne podrške. Isto tako smo uočili da su žene sklonije dakle ponovo kontaktirati našu liniju od muškaraca, bilo kako sa pravnim pitanjima, bilo opet zbog te potrebe da s nekim o tome razgovaraju. Ovdje sam prikazala upravo dakle rezultate, odnosno grafove razlika za početak dakle ovisno o podršci. Kao što vidimo, kod emocionalne podrške u biti ta najveća razlika, gdje su pozivatelji bili manje spremni, dakle, tražiti i obratiti se liniji za emocionalnu podršku od pozivateljica, a kod ostalih dakle, oblika podrške, logično, dakle, onda pozivatelji imaju malo veći nekakav postotak, odnosno pravna i praktična pitanja ili pitanja u nekom kontaktu koji im je potreban. Kod uloge pozivatelja, pozivateljice vidimo veliku razliku, odnosno najveću razliku kod neposrednih žrtava. Dakle, pozivateljice nas češće kontaktiraju kao osobe koje su izravno doživjele neko kazneno djelo, a pozivatelji nas češće kontaktiraju u ulozi svjedoka.
Isto tako vidimo da je velika razlika upravo u ovoj kategoriji ostalo, gdje nas pozivatelji češće zovu, dakle, sa pitanjima i nekakvim potrebama koje nadilaze naš djelokrug. Češće zovu sa irelevantnim pitanjima, ali češće zovu i ulozi počinitelja. Kod kaznenih djela nas je zanimalo postoji li razlika, dakle općenito na koji način su raspodijeljene, dakle pitanja vezana uz kaznena djela koje imaju naše pozivateljice i pozivatelji. Vidjeli smo da i prema očekivanjima najveći, dakle daleko broj i kod žrtava i kod svjedoka su žrtve svjedoci koji su ili žrtve koji su ili svjedočili ili doživjeli, dakle, nasilje u obitelji. Ono što smo vidjeli kao nekakvu glavnu razliku je kazneno djelo povrede djetetovih prava, koje je više zastupljeno bilo kod svjedoka. I tu u biti možemo i prijetnje, dakle, tu možemo na neki način zaključiti da su kod takvih kaznenih djela svjedoci bili spremni reagirati, bili su spremni i razgovarati o tome i tražiti informacije kako, što dalje, dakle, kako mogu oni reagirati, kako oni mogu pomoći žrtvi. Ali kažem opet, najveći broj je upravo nasilja, svjedoci nasilja u obitelji. Kod žrtava, osim nasilja u obitelji, najzastupljeniji su bili, dakle, prijetnje, žrtve silovanja, žrtve krađe, teških tjelesnih ozljeda koji su najčešće imali pitanja upravo uz ostvarivanje novčane naknade, ali prijevara i nametljivog ponašanja. Ako svjedoka, to je bilo, dakle, još ubojstvo, pokušaj ubojstva, neovlaštena proizvodnja, promet drogama, krađa i teška tjelesna ozljeda. Kada govorimo o prekršajima, tu vidimo u principu da je veliki postotak, čak 75% poziva koji su bili vezani uz prekršaje, da su se odnosili upravo na obiteljsko nasilje. Kao kod žrtava, tako, dakle, isti trend prate i svjedoci. Što se tiče tijeka postupka, dakle, nas pozivatelji zovu u različitim fazama, naravno sa različitim pitanjima, opet kažem i neovisno tome jesu li spremni ili nisu spremni u tom trenutku prijaviti kazneno djelo. Vidimo da nas najveći broj pozivatelja kontaktira, dakle, kada je djelo prijavljeno, dakle, najčešće institucijama, najčešće policiji, ili ako je postupak u tijeku, dakle, na sudu, na državnom odvjetništvu, gdje se naravno i pojavljuju, dakle, neke nove i njihove reakcije možda, ali i pitanja vezana uz sami postupak ili njihova prava. Ono što je tu nekako bitno, evo, mi smatramo da je bitno naglasiti da čak 571 pozivatelj, odnosno pozivateljica, nije bila spremna na prijavu. Ono što čujemo tijekom naših poziva kao nekakvi razlozi zbog čega je ili tome tako, što najčešće je, jesu razlozi neprijave, odnosno nespremnosti u tom trenutku na prijave, prvenstveno općenito zbunjenost, preplavljenost, možda nekakav nedostatak informacija, u smislu da, dakle, većina nas nema znanja zapravo o samom postupku, o našim pravima koje bi imali, na sreću, jer većina ljudi se i nije susrela, dakle, s tim, i onda u tom trenutku kada, dakle, nažalost dožive, dakle, neko kazneno djelo, možda jako puno informacija mogu dobiti, jako puno prava mogu ostvariti i imaju jako puno mogućnosti, međutim, normalno isto tako da ih onda preplave te mogućnosti, te informacije koje možemo pružiti. Onda je bitno, naravno, i nekakva odgovornost nas kao stručnjaka koje pružamo podršku da to osjetimo, da to prepoznamo, da to normaliziramo, ali isto tako da onda pružamo te informacije, neću reći oprezno, nego da pružamo te informacije dozirano, u smislu da damo toj osobi do znanja da u ovom trenutku možda postoje neke informacije koje mogu biti korisne i bitne, ali da naravno i tijekom cijelog postupka polako može, dakle, ostvarivati podršku i, dakle, sa nekim drugim pitanjima i da damo informaciju onda u tom trenutku kad je toj osobi to bitno, a ne da damo sve odjednom, da je onda to nekako preplavi. Isto tako normalno da osobe, dakle, kaznena djela općenito, kao što znamo, mogu biti i traumatični događaj i osobe će svakako imati, dakle, na taj traumatični događaj neku reakciju. To moramo i mi, dakle, isto očekivati, to moramo njima ukazati da je to u potpunosti normalno, da je to očekivano i da bilo koja, dakle, reakcija koju imaju u tom trenutku da je zaista normalna i da je bitno, evo, da i mogu slobodno podijeliti s nama i o čemu razmišljaju, što im se to javilo, koje reakcije su imali, koje emocije su se javile, da onda možemo s tim i mi, naravno, i mi raditi.
I kažem, tu je bitno, dakle, normalizirati ne samo te reakcije, nego to da će te reakcije potencijalno utjecati, dakle, na sami postupak. U smislu, recimo, često čujemo pitanje svjedoka i žrtava da se boje, da se neće sjetiti, recimo, svih stvari koje su se događale, onda je tu bitno približiti upravo ta znanja iz traumatično, iz područja traume i područja doživljaja, dakle, i svjedočenja takvom traumatičnom događaju. Osobe isto tako često pokazuju, dakle, općenito nepovjerenje u institucije, možda više nekakva očekivanja o tome da ako se odluče prijaviti neko kazneno djelo, da će sami sebi više naštetiti nego što će pridonijeti to nekakvoj pravdi, zadovoljenju pravde ili slično, i onda uopće nekako su nespremni su uopće ulaziti u takav postupak kad imaju u startu, dakle, očekivanja, negativna očekivanja. Vezano uz to, naravno, strah ih je od retraumatizacije. Opet kažem, osobe koje su doživjele ili svjedočile nečemu što je zaista bilo intenzivno, životno ugrožavajuće za tu osobu ili za nekoga njoj bliskog ili za osobu koju ne zna. Dakle, to je zaista može biti traumatično iskustvo. I na neki način kada prorade tu traumu, a većina ljudi proradi tu traumu, budući da ti postupci, dakle, kazneni postupci mogu trajati jedan određen period, dakle, i neki dulji period kojeg su oni, dakle, možda to htjeli ili zamislili, naravno da onda se boje da će doći do retraumatizacije ako ponovno kroz taj postupak moraju svjedočiti o tom događaju, moraju se prisjećati tog događaja, moraju možda se susresti ponovo s počiniteljem, a nekako ono što najčešće čujemo da se zapravo žele maknuti od svega i zaboraviti na to što se dogodilo i da ne žele ponovno proživljavati i pričati o tom događaju. Često osobe nemaju adekvatnu podršku, kako socijalnu, odnosno kako tu neformalnu, dakle, od strane prijatelja, kolega, partnera, obitelji, bilo koga. Nekada nemaju uopće podršku, nekada imaju podršku, ali ta podrška u principu, ono što oni, dakle, izražavaju, da nekad više šteti nego što im je od koristi, ali to se isto odnosi na podršku formalnu, dakle, koliko uopće imaju informacija o, recimo, službama, dakle, organizacijama, institucijama koje im pružaju podršku, koje mogu pružiti informacije o pravima, tijeku kaznenog postupka ili bilo koja druga, dakle, prava koja oni žele zadovoljiti ili psihološka podrška ili bilo što, psihijatrijska ili bilo što slično. Dakle, isto tako vidimo da, nažalost, upravo taj nedostatak tih oblika podrške može utjecati onda na spremnost, odnosno na nespremnost osobe da prijavi kazneno djelo. Ali općenito, dakle, strah od reakcija počinitelja nakon što prijavi kazneno djelo, ali strah i osuđivanje, stigmatizacija od same okoline. Tu opet kažem i od nekakve uže socijalne okoline, ali neki društveni kontekst. Dakle, neke opet predrasude, stereotipi koje ljudi imaju o žrtvama, osobito ako se radi o ovim nekakvim osjetljivim i osobnim kaznenim djelima, kao što su upravo kaznena djela rodno uvjetovanog nasilja, dakle, nasilje obitelji, recimo silovanje, kao nešto što je najčešće, gdje najčešće vidimo da su žrtve manje spremne prijaviti nego, recimo, krađu, prijevaru ili zapravo bilo koje kazneno djelo koje su doživjeli od neke nepoznate osobe i koji nisu toliko osobni i intimni. Kad govorimo o pruženim oblicima podrške, dakle, opet se sad vraćam na ovaj djelokrug koji sam pojasnila, i u okviru tog djelokruga smo analizirali, ovdje možete vidjeti, dakle, razliku između traženih oblika podrške žrtava i svjedoka, i isto tako možemo vidjeti da zaista postoji velika razlika. Kod žrtava vidimo ovaj trend koji se zaista iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu pokazuje tu negdje, dakle, isti, a to je da, dakle, najviše traže i dobivaju emocionalnu podršku, zatim se obraćaju sa pravnim pitanjima, praktičnim pitanjima i nešto manje im ponudimo, odnosno trebaju, dakle, kontakte drugih institucija, organizacija. Kod svjedoka vidimo da trend je skoro pa suprotan, dakle, oni se najmanje javljaju sa praktičnim pitanjima, ali i sa potrebom za emocionalnom podrškom, a u puno većem broju upravo sa potrebama iz ovog okvira djelokruga upućivanja. To se odnosi u pravilu na pozive, dakle, svjedoka koje prvenstveno zanima moraju li svjedočiti, moraju li se odazvati na sud, na poziv na sud, odnosno na svjedočenje, i traže kontakt, dakle, nadležnog suda od kojeg su dobili poziv, ako u slučaju, dakle, da ne mogu doći, da opravdaju svoj nedolazak. I to je, kažem, evo, u pravilu, dakle, kad govorim o pozivu svjedoka.
Isto tako vezano uz novčanu naknadu, dakle malo više od 4% ukupnih poziva se odnosilo upravo na ta pitanja, dakle i informacije općenito o novčanoj naknadi, dakle kako mogu ostvariti novčanu naknadu, kome je ona namijenjena, ko je može ostvariti, koji su uvjeti, pitanja vezano uz dokumentaciju, to vidimo, dakle 22% pozivatelja je imalo, pitanja vezana uz sami obrazac, gdje im možemo mi dakle pomoći, na koji način mogu ispuniti taj obrazac, na što se odnose pojedina pitanja i slično. Ali evo, kažem, od ukupnih broja poziva to je dakle nešto više od 4%. Ono što sam također spomenula je to da zapravo prepoznajemo i kroz naše pružanje podrške ovih 10 godina da su osobito kroz evo zadnje, vidimo, 4 godine, pozivatelji više spremni kontaktirati nas u više navrata. Više razloga, dakle, zbog toga to jesu nekakve zapravo pretpostavke. Osim što smo više možda i prepoznati, više ljudi zna za naš broj, isto tako ono što smo mi osvijestili, ono što sam u biti spomenula, da je jako bitno osvijestiti da osobe ne mogu u prvom pozivu, osobito ako su se javile nakon prijave kaznenog djela, nisu uvijek spremne za sve informacije koje mogu biti korisne i često možda imaju taj osjećaj preplavljenosti. Zbog toga mi dakle uvijek u pravilu na liniji upravo to naglašavamo, naglašavamo da je to normalno, naglašavamo da je normalno da imaju potrebu ponovo nas kontaktirati i da imaju dakle neka nova pitanja ili da dakle trebaju s nekim razgovarati kada se nađu u nekakvom trenutku, evo kada im je potrebna podrška. Tako dakle uvijek upravo zovemo na ponovni razgovor. Ono što također smo primijetili dakle da kod ponovnih poziva oni su osobito zastupljeni kod osoba koje nisu možda zadovoljne ili su dobili neodgovarajuću podršku od strane dakle drugih institucija i organizacija. Ili jednostavno danas nas zovu da nam zahvale dakle, na podršci koju smo pružili, da nam daju neku povratnu informaciju, jer mi u principu u tom prvom pozivu nemamo, dakle naravno, nažalost, evo, voljeli bi, ali nemamo informaciju o tome kako je to onda za tu osobu nakon tog poziva izgledalo, koliko je pomoglo to što smo mi dakle, prošli s njom, koliko su te informacije zapravo na neki način nju potakle da dalje djeluje i onda nam je uvijek drago kad nas osoba dakle ponovo nazove kad ukaže na to koliko je to stvarno za nju bilo korisno, kako je ostvarila svoja prava, kako je ostvarila podršku, kako je jako drago dakle da evo da smo joj pružili podršku, da ima nekoga dakle kome se može obratiti u bilo kojem trenutku. I upravo to nekako je zaključak, dakle da 116006 linija i pruža sve, dakle sveobuhvatniju podršku kroz cijeli kazneni postupak, kažem, naglašavam ponovo, ali i mimo samog kaznenog prekršajnog postupka i da je sve u biti manja potreba za upućivanjem dakle, na druge organizacije i institucije. Kod žrtava i svjedoka tu vidimo veliku razliku. Kod ponovnog kontaktiranja, dakle, žrtve su puno spremnije. Vidimo čak 43% žrtava, dakle, nas jesu kontaktirale dva ili više puta. A svjedoci, opet kažem, budući da imaju najčešće konkretno pitanje, konkretni dakle, kontakt koji im je potreban, kontakt nadležnog suda, u principu nas dakle, kontaktiraju tada i to je jedini poziv ali, koji upućuju prema liniji. Međutim, naravno ima dakle, i određeni postotak, dakle 17% svjedoka koji nas ponovno kontaktiraju. I to je najčešće opet sa nekakvom potrebom da kada im ukažemo da je normalno da oni kao svjedoci imaju reakcije, onda potrebom opet za razgovorom, ali često nekakvom potrebom da oni naprave sve što mogu da pruže podršku žrtvi o kojoj imaju saznanje da doživjela kazneno djelo. Naravno da smo svjesni da dakle, naša analiza ima određena ograničenja. Toga smo svjesni, to smo svakako evo, voljeli bi dakle, i naglasiti. Prvenstveno, naravno, kako djelujemo kroz 10 godina od osnivanja dakle, naše telefonske linije je normalno da dakle, nije bilo prepoznato sve može, sve što bi bilo korisno zapravo voditi, sve kategorije koje bi bile korisne i u principu smo kroz tih 10 godina nekako osvještavali što sve možemo, evo kažem, boriti i po statistiku, a da nam ti podaci onda imaju nekog smisla i koristi. Upravo zbog toga nam je bilo otežano dakle, ispajati određene kategorije, ali i sama analiza, je li doslovno statistička analiza tih poziva je bila otežana.
Isto tako, dakle, u nekim kategorijama nemamo, dakle, jednostavno neke određene frekvencije, što smo u publikaciji, dakle, naglasili. Kod svake analize smo naglasili na koji se vremenski period odnosi i koji je točno uzorak uzet u tu analizu. Zbog toga je naravno otežano pogotovo praćenje trendova, u smislu da gledamo dakle, nekakav razvoj 2013. do 2023. za neke kategorije jednostavno nemamo, dakle nemamo te podatke. Karakteristika naše linije koja je naravno pozivateljima od velike koristi, ali kad govorimo recimo u ovom smislu, to je dakle anonimnost, normalno je očekivano da nemamo dakle, neke podatke, budući da mi na liniji ne preispitujemo dakle, osobne podatke pozivatelja, ne ulazimo u neke stvari koje njima nisu bitne i koje nisu nama bitne da bi adekvatno pružili podršku i pozivi se dakle, ne vode u tu svrhu statističke analize i statističkog bilježenja dakle, njihovih podataka i oni u principu dijele s nama ono što oni žele. Najčešće podijele dakle, te informacije, ali kažem u slučaju da ne podijele, nikad nećemo onda dalje ići u preispitivanje tih informacija samo zato da imamo, da mi imamo te podatke za statistiku. Dakle, to nam je manje bitno. Isto tako kako smo dakle, telefonska linija, priroda samih telefonskih linija je da ima određeni broj pozivatelja koji zovu učestalo i naravno dakle, da ti pozivi onda mogu i prividno povećavati frekvencije određenim kategorijama te osobe jeli, koja nas je nazvala, opet tako imamo dakle, te informacije o učestalom pozivatelju, najčešće imamo budući da nas je nazvao i više, dakle, imali smo priliku i više razgovarati s njim kroz više poziva i jesmo saznali u principu, sama nam je osoba rekla i više podataka. I evo nekako u biti zaključno, nekakav zaključak dakle, cijele publikacije opet kroz analizu tih 10 godina rada, kažem i kroz rast općenito razvoj MPC-a, razvoj udruge, ali i opet kažem kroz analizu samih zaprimljenih, dakle doslovno zaprimljenih poziva na liniji. Evo ponavljam ono što smo uočili upravo taj trend, dakle povećanja broja, osobito povećanja broja dakle, poziva od strane žrtava i svjedoka, što na neki način ukazuje na evo sve veću dakle, svijest žrtava i svjedoka, što nam je iznimno drago, dakle da smo nekako dostupni, kažem što širem broju ljudi i ukazuje u biti na važnost jer MPC-a općenito u pružanju podrške žrtvama svjedocima, gdje želimo zaista biti mjesto gdje evo, žrtve svjedoci, članovi njihovih obitelji mogu dobiti dakle, od nas i povjerljiv razgovor i prostor da oni podijele ono što žele, da dobiju podršku i evo što su prepoznali, kažem upravo kroz ovo što sam sad dakle, i rekla ponovno, kontaktiranje naše linije. Prikazali smo različite obrasce i trendove. Tu bi samo naravno naglasila sve ovo što sam ja dakle, danas prošla. Ovo je jedan manji dio, nažalost, onoga što smo uključili u publikaciju. Dakle, naravno da postoji još puno toga što smo mi analizirali, o čemu smo pisali, ali evo to bi onda dakle, bilo neko puno dulje predavanje. Nažalost, nisam se mogla dotaknuti svega što i ja zapravo smatram bitnim, ali kažem, evo, ovo je nekakav generalni možda pristup, neki općeniti rezultati evo, i uvidi do kojih smo došli. Ali naravno, dakle, to možete vidjeti u našoj publikaciji. Ona je dostupna dakle, u PDF obliku na našim web stranicama, dakle, pzs.hr, gdje možete onda vidjeti i pročitati cijelu publikaciju koja je dostupna u tom dakle, digitalnom obliku. Analizirali smo i uočili razlike koje sam spomenula i opet ukazali dakle, na određene trendove. Vidjeli smo opet i neke smjernice vezano najviše upravo uz traženje podrške općenito, možda neke kategorije pozivatelja koje su manje spremne bile tražiti podršku, kao što su muškarci i svjedoci. Prepoznali smo dakle, važnost prilagodbe nas, dakle našeg rada i naše komunikacije i ranijim skupinama i određenim dakle, kategorijama pozivatelja i bitno je naravno da smo individualizirali dakle, pristup svakom od tih poziva pozivatelja. I sad uzimajući u biti u obzir sve ove dakle, analize, sve ove podatke koje sam rekla i sav ovaj dakle, rast i razvoj MPC-a, zapravo se nadamo da je ova publikacija i daje nekakve korisne uvide u potrebe, u probleme i izazove s kojima se žrtve i svjedoci mogu susresti, a koje će onda biti dakle, korisne i donositeljima odluka i drugim institucijama, organizacijama civilnog društva, ali svim onima koji su zainteresirani i koji pružaju podršku dakle, žrtvama i svjedocima i da u biti stvaram upravo evo, učinkovitije zapravo strategije, intervencije koje će onda pomoći općenito u zaštiti dakle, žrtava i svjedoka. Evo, to je to od mene za ovaj prvi dio.
Mi smo predvidjeli, dakle, pauzu od 10 minuta. Ako imate nekakvih pitanja, sada evo slobodno mi možete postaviti. Isto tako, dakle, na kraju i Eninog predavanja ćemo imati ponovo prostor gdje možete postavljati pitanja, tako da slobodno, evo kažem, se možete uključiti, podijeliti evo nekakav svoj dojam, svoja iskustva, pitanja koje imate, evo slobodno, slobodno se možete uključiti. Evo kažem sad ili na kraju predavanja. Evo Ivana, dobili smo jedno pitanje u chat. Što ste još uključivali u publikaciju? Pa ako može dati kratki osvrt. Da, znači, hvala na pitanju. Mimo, dakle, ovoga što sam prikazala, recimo, kod ovih poziva, kod ovih svih poziva, znači i žrtava svjedoka i svih ostalih poziva, tu smo isto malo dublje ušli u statistiku i prikazali smo, dakle, puno više kategorija nego ove koje sam ja danas, dakle, prikazala, budući da sam se fokusirala upravo na ove relevantne pozive. Ono što smo posebno analizirali su i pozive ovi vezani uz novčanu naknadu. Dakle, tu smo isto analizirali, recimo, najčešća kaznena djela, koji su to bili najčešći upiti i slično. Bilo nam je bitno i prikazati ovaj pilot projekt koji sam ja, evo nažalost sad kažem, usputno spomenula, zapravo je jako bitno prikazati i rezultate ostvarene u okviru tog pilot projekta gdje smo isto dakle, analizirali dakle, pozive zaprimljene u okviru referiranja žrtava. Isto tako ponovno obraćanje koje sam spomenula, dakle ovaj ponovni kontakt, analizirali smo i tu razlike između dobne razlike, dakle spolne razlike i ostale, dakle ovisno o kategoriji recimo opet svjedoka žrtava i slično. Analizirali smo na koga upućujemo najčešće pozivatelje, trajanje poziva, najdulji pozivi koji su nekakve prosječna duljina poziva, ima li tu razlike, pa smo recimo tu vidjeli da postoji da su pozivi sa žrtvama u prosjeku duplo dulji od poziva, trajanja poziva sa svjedocima. To je recimo nešto što smo uočili. A isto tako smo dakle odvojeno, jedan odvojeni dio publikacije posvetili upravo rodno uvjetovanom nasilju, ali evo, ja ga nisam uopće uključivala u svoj dio predavanja, u njemu će na sad vrlo detaljno evo prikazati pozivatelje, pozivateljice češće koje su svjedoci žrtve rodno uvjetovanog nasilja. Hvala. Ako nemate, evo, sad nikakvih pitanja, ja bih predložila točno dva, dakle, jednu pauzu od 10 minuta, znači onda u 2:10 ćemo krenuti sa drugim, dakle, drugom temom današnjom predavanja, to je, dakle, 116006 linija kao nacionalna linija za žrtve rodno utemeljenog nasilja. Tako da, evo, onda imamo jednu sad pauzu od 10 minuta, nakon toga, evo, će kolegica Ena održati ovaj dio predavanja i onda ponavljam, dakle, slobodno, ako vam se javi neko pitanje, zapišite ga i onda možemo kasnije to prokomentirati. Evo još jednom hvala svima i vidimo se u 2:10. Pozdrav svima još jednom. Nadam se evo, i vjerujem da ste sada spremni za nastavak predavanja nakon ove pauze. Dakle, kao što smo ranije i najavile, sada nam slijedi dio predavanja u kojem ću vam predstaviti analizu, dakle statističku analizu poziva koje su nam uputili žrtve ili svjedoci rodno utemeljenog nasilja. Isto tako, osvrnut ću se detaljnije na specifičnosti ovakve vrste poziva, dakle koje nam upućuju žrtve i svjedoci rodno utemeljenog nasilja. Kao što ste mogli čuti na početku današnjeg predavanja od Ivane, a vjerujem da su brojni od vas to znali i ranije, dakle od osnivanja Nacionalnog pozivnog centra 2013. godine, pa sve do dakle, 2020. godine, linija Nacionalnog pozivnog centra je bila otvorena svakim radnim danom, što znači od ponedjeljka do petka, od 8 sati ujutro do 8 sati navečer. 25. studenog 2020. godine počeli smo dakle, raditi od 0 do 24 svaki dan u godini, uključujući i blagdane i vikende i praznike i sve ostale neradne dane. I tada je linija Nacionalnog pozivnog centra proglašena nacionalnom linijom za žrtve rodno uvjetovanog nasilja u sklopu projekta Zaustavimo nasilje nad ženama i nasilje obitelji, za nasilje nema opravdanja.
Riječ je o projektu koji provodi Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u suradnji sa Udrugom za podršku žrtvama i svjedocima i Ministarstvom pravosuđa i uprave. Pa znači li to da do tada, do tog datuma nismo zaprimali pozive žrtava rodno utemeljenog nasilja? Ne, naravno da to nije tako. I upravo na ovom grafu koji možete vidjeti dakle da nam je do 2020. godine otprilike polovica poziva bila pozivi žrtava i svjedoka rodno utemeljenog nasilja. Nakon što smo krajem 2020. godine postali 24-satna linija i postali proglašeni nacionalnom linijom za žrtve rodno utemeljenog nasilja, taj broj poziva ovih žrtava i svjedoka se i povećao. Tako da sada bilježimo, zapravo statistika pokazuje da otprilike oko 60 pa prema 70% ukupnog broja svih poziva nam čine upravo žrtve i svjedoci rodno utemeljenog nasilja. Kada govorimo o rodno utemeljenom nasilju, vjerujem da brojni od vas imaju ili znaju točnu definiciju ili imaju neku sliku što bi to značilo, ali mislim da je kada govorimo o ovoj temi važno da svi zajedno znamo o čemu govorimo. Pa tako, Europska komisija kaže da je rodno uvjetovano nasilje ono nasilje koje je usmjereno na osobu zbog njegovog ili njezinog biološkog spola ili rodnog identiteta i ili ono nasilje koje znatno češće pogađa osobe jednog spola ili rodnog identiteta. Kada govorimo o rodno utemeljenom nasilju, dakle, važno je tu prepoznati, imenovati tu nejednakost u položaju, statusu počinitelja i žrtve i prepoznati tu nejednakost kao nešto što olakšava, omogućava, odnosno poticajno djeluje na samo nasilje, odnosno da je to neki uvjet koji zapravo omogućava, odnosno olakšava nasilje. Kada govorimo o rodno utemeljenom nasilju prema kriterijima MPC-a, to se odnosi na to da mi imamo neke kriterije kojima se vodimo kada odlučujemo hoćemo li neki poziv koji smo zaprimili na liniji označiti u našim evidencijama, našoj statistici kao poziv koji je vezan za rodno uvjetovano nasilje. Naravno, mi se kada razmišljamo o tome, naravno vodimo i nacionalnim i međunarodnim pravnim izvorima. Tu su u prvom redu, dakle, Konvencija Vijeća Europe o sprječavanju i borbi nasilja nad ženama, Kazneni zakon i Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji. Dakle, čime se mi vodimo i što znamo je to da je rodno uvjetovano nasilje su sva ona sva kaznena i prekršajna djela koja spadaju pod nasilje obitelji. Dakle, tu ne govorimo samo o kaznenom dijelu nasilja obitelji, nego svim oblicima i fizičkog, i psihičkog, i ekonomskog, i seksualnog nasilja i zanemarivanje koje je počinjeno od strane bliske osobe. To se dakle odnosi na sve one članove obitelji, članove kućanstva, pa tako imamo tu bračne partnere, izvanbračne partnere, posvojenika, posvojitelja, dakle ove bračne ili izvanbračne partnere, njihovu zajedničku djecu, djecu svakog od njih, tu su nam i srodnici po pobočnoj lozi do trećeg koljena i tako dalje. Dakle, sve ono što spada u ovaj zakonski opis nasilja obitelji. Kada govorimo o fizičkom nasilju, ono što smo mi na liniji prepoznali, ja vjerujem da vas taj podatak i neće začuditi, je da je fizičko nasilje ona vrsta nasilja koja je najviše prepoznata. Dakle, iako fizičko nasilje uglavnom, nažalost, uglavnom nije jedino nasilje koje, dakle, osoba doživljava, često će biti povod i razlog da osoba nas kontaktira. Dakle, u pitanju je vrsta nasilja koja ostavlja najvidljivije posljedice, najčešće neke dakle, tjelesne ozljede koje su onda vidljive. I to često onda je povod da nas osoba nazove.
Psihičko nasilje je manje prepoznato, ali ono čega jesmo svjesni i što nam je drago, primijetiti da se svijest u društvu, dakle svijest javnosti, a onda isto tako i samih žrtava tog psihičkog nasilja mijenja. Tako da svijest sada trenutno je iz godine u godinu sve veća, tako da iako je to manje prepoznata vrsta nasilja od fizičkog, zaprimamo i sve veći broj poziva upravo žrtava psihičkog nasilja. Sa ekonomskim nasiljem situacija je pa dosta slična. Ja bih rekla, dakle, to je svakako manje prepoznat oblik nasilja od fizičkog. I ono što smo primijetili na liniji da nam osobe često navode neke konkretne primjere svakodnevnog života, a ne znajući zapravo ni same da to je oblik ekonomskog nasilja. Pa tako nam žrtve prepričavaju kako im počinitelj zabranjuje zapošljavanje, zabranjuje odlazak na posao, u potpunosti zabranjuje ili pak ograničava korištenje zajedničkih nekih sredstava i prihoda i ne mogu to koristiti za brigu o kućanstvu, brigu o djeci i slično. I ono što mi u tim trenucima, kada čujemo to od žrtava, kada njima to vratimo, sve to što smo čuli i to imenujemo kao ekonomsko nasilje, žrtve zapravo tek tada u toj situaciji prepoznaju da to doista je nasilje. Seksualno nasilje također nije jako prepoznato, ali tu je situacija isto tako sve bolja i bolja u smislu prepoznavanja i povećane, dakle, svijesti o tome da je to kažnjivo. Seksualno nasilje često nije prepoznato kao nasilje jer i dalje postoji ta predrasuda da seksualno nasilje se ne može dogoditi, na primjer u partnerskom odnosu, u braku i slično. A isto tako kada i dođe do seksualnog nasilja, i dalje tu velika stigmatizacija, tako da onda osobe često iz tog razloga nisu sklone to prijavljivati ili uopće o tome pričati. Kada govorimo o zanemarivanju, tu se naravno odmah zapravo javljaju dvije skupine koje su najranjivije kada govorimo o zanemarivanju, a to su osobe starije životne dobi i osobe s invaliditetom. Mogli ste vidjeti iz ove ranije statistike koje Ivana predstavila, dakle, ne zaprimamo velik broj poziva osoba starije životne dobi. To naravno ne znači da one ne doživljavaju nasilje, nego postoje tu različiti čimbenici, vjerujem da ste i sami toga svjesni, koji zapravo onemogućavaju, odnosno otežavaju to da one to nasilje i prijave, ili ako i nisu spremne na prijavu da se obrate, na primjer, nama ili nekome drugome za pomoć i podršku. Često tu je situacija da osobe uopće zapravo nisu svjesne da je neko ponašanje kažnjivo, kao što je, na primjer, zanemarivanje, što je kažnjivo. Ako se i ako prepoznaju da možda to je nasilje, da je to kažnjivo, nemaju mogućnost to prijaviti. Može biti da je počinitelj fizički stalno prisutan uz njih, a recimo to je osoba koja njima vodi brigu. Isto tako nemaju načina kako doći do institucija ili slično. Isto tako tu je naravno velika i emocionalna povezanost, pogotovo ako govorimo o ovoj situaciji da je počinitelj ujedno i osoba koja i brine o toj starijoj osobi. Tu je naravno i financijska neovisnost, zbog čega zapravo se osobe starije životne dobi boje i da će izgubiti neku financijsku sigurnost i zapravo jedinu osobu koja o njima brine. Kada govorimo o zanemarivanju, tu su nam svakako, kao što sam rekla, i osobe s invaliditetom. Mi na liniji zaprimamo dosta mali broj osoba s invaliditetom i slično kao i sa ovim pozivima osoba starije životne dobi, to ne znači da tog zanemarivanja ili neke druge vrste nasilja nema, nego to samo znači da te osobe, naravno, ovisi o vrsti invaliditeta koji imaju, su zapravo onemogućene zatražiti, potražiti pomoć i prijaviti to nasilje, odnosno zanemarivanje. To je nešto što smo mi prepoznali, upravo to je razlog zašto smo zapravo i osmislili i provodimo trenutno ovaj europski projekt o kojem Ivana ranije govorila, jer želimo odgovoriti na potrebe i osoba s invaliditetom, a ono što jesmo primijetili da njima ograničeni su kapaciteti i resursi kojima se mogu obratiti, a isto tako i sva ova neka dostupna chat rješenja koja postoje komercijalna ne odgovaraju na sve njihove potrebe. Kada govorimo o nasilju obitelji, dakle, to nam je sad ovaj lijevi dio ekrana,
Često se to izjednačava sa pojmom partnersko nasilje. I da, partnersko nasilje je najčešći oblik nasilja obitelji, ali to naravno može biti između bilo kojih drugih članova obitelji. Ono što bi ja tu htjela posebno naglasiti, što su naše dakle, analize pokazale, da dakle, prema našem iskustvu z linije često su bivši partneri, izvanbračni ili bračni partneri, počinitelji nasilja u obitelji i nekih drugih kaznenih djela, kao što su na primjer prijetnja, tu je jako često nametljivo ponašanje, teške tjelesne ozljede i slično. Osim ovog partnerskog nasilja, ono što smo na liniji primijetili i što znamo da se stručnjaci u praksi s time susreću, a to je nasilje odrasle djece nad roditeljima. Prema nekom našem iskustvu, a to smo problematizirali kratko i u našoj publikaciji, stručna literatura je tu dosta oskudna. Ono što mi jesmo primijetili za vrijeme, najviše to je bilo zapravo da, za vrijeme korone, povećan broj takvih poziva. Ono što je specifično kod dakle, poziva roditelja čije su djeca nasilna prema njima, je to da često to nasilje koje doživljavaju zapravo smatraju vlastitim neuspjehom. Odnosno oni se i dalje, iako imaju odraslu djecu, i dalje smatraju odgovornima za njihovo ponašanje i zapravo smatraju da su oni odgovorni i da je njihov vlastiti neuspjeh to što nemaju djecu koja bi adekvatno o njima brinula. U velikoj mjeri oni osjećaju krivnju i isto tako oni ne žele kaznu za svoju djecu. Dakle, u ovom slučaju za počinitelje. Ono čemu oni puno češće pričao je da žele pomoć ili možda neki oblik liječenja ili neki drugi oblik pomoći za svoje dijete koje nad njima vrši nasilje, a manje su skloni ih prijavljivati i zapravo na taj način zapravo povećati šansu da bi počiniteljica mogao ići u zatvor ili dobiti neki drugi oblik kazne. Također ono što jesmo primijetili na liniji da se tu i često spominje alkohol kao neko opravdanje, odnosno da u situacijama kada počinitelji konzumiraju alkohol, da su tada u većoj mjeri i nasilni. Osim ovih svih kaznenih i prekršajnih djela koje spadaju u nasilje obitelji, rodno utemeljeno nasilje je i sva ona kaznena i prekršajna djela koja nesrazmjerno pogađaju jedan spol, a to su žene, i koja zapravo kao posljedicu imaju patnju, odnosno štetu, neku štetu počinjenu ženama. U prvom redu to je silovanje, to je, na primjer, zlouporaba snimke spolno eksplicitnog sadržaja, spolno uznemiravanje, trgovanje ljudima i sl. Kada govorimo o prevalenciji rodno utemeljenog nasilja, brojevi su tu zapravo, nisu uvijek u potpunosti točni. Razlozi za to jesu što različiti istraživači na različite načine definiraju što je to rodno utemeljeno nasilje. Onda, sukladno tome, koriste se i različite instrumenti, različiti nacrti istraživanja i sl. Tako da tu nemamo uvijek egzaktnih podataka. Ako tu još uzmemo u obzir i stigmatizaciju koja i dalje postoji kada govorimo o rodno utemeljenom nasilju, kod u društvu, dakle kod šire javnosti, a onda tako i kod žrtava koje su također dio društva. Jasno je da tu postoji velika tamna brojka kriminaliteta. Ipak, ako želimo govoriti o nekim službenim podacima, barem u Republici Hrvatskoj, tu nam onda svakako jesu statistički podaci MUP-a, neki izvor koji nam može biti vjerodostojan. Ovdje možete vidjeti da je, uglavnom da, ima dakle više prijavljenih prekršaja obiteljskog nasilja. I tu vidimo smanjenje od 6,2%. Ovo su dakle podaci za 2021. godinu, objavljeni 2022. I dakle u odnosu usporedbi 2020. i 2021. dolazi do smanjenja prekršaja. Usporedno s tim dolazi do porasta prijavljenih kaznenih djela nasilja obitelji.
Ono što mi na liniji primjećujemo je zapravo nešto drugačije, ovaj omjer kaznenih i prekršajnih djela. Dakle, mi na liniji zaprimamo puno veći broj poziva koje se odnose na kazneno djelo nasilja obitelji. Jedan od razloga za to svakako može biti i to što je prekršajni postupak brži, kraće traje i onda osobe ako do tada nisu imale informaciju da mi postojimo, koje oblici pomoći su im potrebni u tom vremenu kratkom, najvjerojatnije neće do tih informacija ni doći. Ono što mi je bilo zanimljivo je ovaj podatak, dakle statistički podatak MUP-a, koji kaže da su žene žrtve u 86% slučajeva kaznenog djela nasilja u obitelji. U Hrvatskoj nasilje, vjerujem da to svi znate, dakle kažnjivo i kao prekršaj prema Zakonu o zaštiti od nasilja u obitelji i kao kazneno djelo prema kaznenom zakonu. Kada dakle, govorimo o našim podacima, dakle našim pozivateljima, odnosno pozivateljicama, situacija je tu zapravo dosta slična ovim podacima MUP-a. Dakle, velika većina naših pozivatelja su zapravo pozivateljice, jel, kada govorimo o rodno uvjetovanom nasilju. Tako možete vidjeti da je tu postotak 87% žena i 13% muškaraca. U brojevima ovih 13% bi bilo 490 muškaraca na ukupan broj 3742 ukupna poziva. Rodno uvjetovano nasilje često se izjednačava s terminom nasilje nad ženama. Upravo jedan od razloga jesu ovakvi podaci koje nam i statistika pokazuje i praksa, ali je važno naravno znati da to nije u potpunosti izjednačen pojam, jer tako i muškarci i žene mogu biti žrtve rodno utemeljenog nasilja i nasilja od strane, na primjer, bliskih osoba. Kada govorimo o osobama koje nas zovu, a kada promatramo koja je to dob, dakle možemo vidjeti da u velikoj većini nas, dakle, najčešće zovu osobe ženskog spola srednje životne dobi. To je ova naša kategorija između 36 do 50 godina. Da vas možda ne bi zbunili, dakle, ovi podaci, mi osobe, osim ako nam one to iz nekog razloga same ne kažu, ne pitamo točnu dob, jer to nisu podaci koji je podatak koji je nama nužno potreban da bismo pružili pomoć i potrebu žrtvi. I kao što Ivana rekla, dakle, nama nije statistika na prvom mjestu kada vodimo pozive, ali ovo zato je neki raspon i neka naša procjena koju imamo nakon što smo razgovarali sa određenom osobom. U nešto manjoj mjeri zaprimamo pozive osoba mlađe odrasle dobi i ove starije odrasle dobi. To možete vidjeti na ovim slikama. Najmanji broj poziva, kao što sam i ranije rekla, zaprimamo od osoba starije životne dobi, koje smo mi zapravo stavili u kategoriju 65 plus. Ovdje možete vidjeti da imamo i nešto, da, mali broj poziva, dakle nešto i poziva osoba koje su bile maloljetne. Ivana vam je to ranije i objasnila. Dakle, iako smo mi linija koja pruža podršku punoljetnim žrtvama i svjedocima, to ne znači da nas u nekim situacijama ne nazove i neka maloljetna žrtva ili svjedok. Tako da, naravno, mi vodimo razgovore i pružamo podršku i takvim osobama, a onda ih upućujemo na specijaliziranu liniju za pružanje podrške maloljetnim osobama. Kada govorimo o tome u kojoj ulozi nas pozivatelji, odnosno pozivateljice najčešće zovu, tu je situacija, odnosno statistika, dosta jasna. Najčešće u 85% slučajeva su to neposredne žrtve. Dakle, one osobe koje su doživjele neku vrstu rodno uvjetovanog nasilja. Nakon toga imamo tu posredne žrtve, određen broj poziva svjedoka i 1% poziva osoba koje smo mi svrstali, dakle, u ovu kategoriju institucije, a to su sve one osobe koje su, dakle, stručnjaci koji rade u, na primjer, zavodima za socijalni rad, odvjetnici, djelatnici, djelatnice sigurnih kuća i slično, a koji nas zovu i raspituju se o nekim pravima o kojima bi onda mogli informirati svoje korisnika, odnosno korisnicu. Ovdje na grafu možete vidjeti koja su to najčešća kaznena djela
vezano za koje nam se žrtve i svjedoci obraćaju. I tu je situacija isto dosta jasna, dakle najčešće to nasilje u obitelji. Nasilje u obitelji je kazneno djelo zbog kojeg su nas osobe za otvaranje linije najčešće izvale, ali ono što se od 2019. pa do sada, odnosno do kraja 2022. kada smo mi radili u detaljnu statističku analizu, dogodilo je to da se taj broj takvih poziva utrostručio. Trenutno nam, dakle, kazneno djelo nasilja obitelji čini više od 30, dakle, negdje otprilike 32% svih ukupnih poziva, što zapravo onda dovodi do toga da možemo zaključiti da kada zazvoni telefon i kada mi podignemo slušalicu, to će najčešće, dakle, biti žena srednje dobi koja je žrtva nasilja obitelji. I to je neki, ajmo to tako reći, tipičan poziv u Nacionalnom pozivnom centru. Osim ovog nasilja obitelji, ono što bilježimo u zadnje vrijeme je i porast kaznenih djela koja su počinjena na štetu djece. Osim povrede djetetovih prava, tu je i spolna zlouporaba djeteta mlađeg od 15 godina, to možete vidjeti na grafu. Iako iz ovog grafa nije vidljiv taj porast. Kada gledamo i analiziramo detaljnije sva kaznena djela po pojedinim godinama, tada je to vidljivo. Ono što smo mi svjesni je da je to prekratki period da bismo mi mogli sada donositi neke zaključke, ali svakako ćemo pratiti i vidjeti o kakvom tu trendu je riječ i onda tek zapravo možemo zaključivati o nekim uzrocima i slično. Dakle, vezano za ova kaznena djela počinjena na štetu djece, dugo godina smo imali 2 do 5, 6 takvih poziva godišnje, da bi u zadnje 2 godine zaprimili 57 poziva, dakle, žrtava ili svjedoka koji, dakle, zovu vezano za kaznena djela počinjena na štetu djece, što, vjerujem, složit ćete se, stvarno je veliki skok i veliki porast. Ivana vam je ranije spomenula, ja ću ponoviti, dakle, nas žrtve svjedoci zovu u svim fazama kaznenog postupka, pa čak kada i nisu spremni ili uopće ne razmišljaju o prijavi tog kaznenog djela. Ono što je naravno nama uvijek draže je da nas oni nazovu što ranije, kako bismo ih mi onda i ohrabrili i na vrijeme što ranije informirali o tome i što im sada slijedi, ako je to nešto što ih zanima, koja sva prava imaju, pa da već mogu početi ostvarivati ta sva prava od samog početka postupka. Ovdje vidite točne brojeve. Ono što svakako tu je, je najviše ova faza, dakle, nakon što je kazneno djelo prijavljeno policiji. Dakle, to je najčešći poziv. Posebno sam tu na slajdu istaknula i ove pozivatelje, odnosno pozivateljice, žrtve ili svjedoke koji nisu spremni na prijavu. Razlozi za to su brojni, Ivana vam je objasnila jako detaljno velik dio tih razloga, tako da ja tu onda ne bi to ponavljala, jer zapravo ono što možemo primijetiti da kod žrtava rodno uvjetovanog nasilja ti razlozi su samo još dodatno, još puno više, samo još dodatno izraženi i još više naglaseni. Naprimjer, nepovjerovanje institucije, strah da neće ništa od toga dobiti, strah od počinitelja, strah od samog postupka, suđenja, svjedočenja, ponavljanja toga što je sve prošla i slično. Spomenula sam ranije, dakle, ono što sam rekla, da je, vjerujem da i sami znate ranije, dakle, kazneno djelo nasilja obitelji i prekršaj obiteljskog nasilja. Ovo je graf koji ste vidjeli na jednom od prethodnih Ivaninih slajdova. Dakle, kada analiziramo pozive koji su vezani za prekršaje, a to ih je, dakle, od 2013. bilo 1286. I to je ono što sam rekla, da mi zapravo puno manje zaprimamo pozive vezane uz prekršaj, iako prekršaja ima puno više nego kaznenih djela. I ovaj graf, mislim da govori sam za sebe, dakle, obiteljsko nasilje je tu u velikom postotku. Dakle, najčešće kada nazovu osobe koje zovu vezano s prekršaje, to je vezano za obiteljsko nasilje. Ono što tu možete vidjeti je trend porasta takvih poziva do 2019. godine. Dakle, nakon 2019. godine ta, ovaj, dakle, sve ove kolone, stupci nam zapravo počinju padati.
Razlog za to svakako jesu, to ono što mi pretpostavljamo, su dakle izmjene i dopune Zakona o zaštiti nasilja obitelji iz 2020. godine i nakon toga bilježimo dakle ovaj pad poziva vezani za prekršaj obiteljskog nasilja. Kada smo išli malo detaljnije analizirati sve ove prekršaje, pozive vezane uz prekršaje koje smo zaprimili, možete dakle vidjeti da je tu dakle 679 dakle poziva vezano za obiteljsko nasilje, ali isto tako ono što jesmo primijetili da je određen broj poziva bio i svrstan, dakle određen broj poziva koje su nam žrtve izvještavale o tome da to nasilje ili taj prekršaj počinjen od strane bliske osobe, zapravo vođen pred institucijama kao remećenje javnog reda i mira. Taj broj nije mali, nije velik i nama je drago što nije veći, i ono što jesmo primijetili do zadnjih nekoliko godina nismo imali ovakve situacije ili iznimno rijetko. Ono što ovdje jesmo svjesni da to ponekad se radi o situacijama kada je došlo do takozvanog dvostrukog uhićenja, odnosno kada policija nakon što je izašla na teren nije u tom trenutku ustanovila često, dakle, ko je počinitelj, ko je žrtva, nego bi privela obje osobe koje su se našle na licu mjesta i to zapravo vodila kao remećenje javnog reda i mira. Kada govorimo o tome koje oblike sve podrške pružamo žrtvama i svjedocima rodno utemeljenog nasilja, dakle to su sve ove vrste podrške koje pružamo i svim drugim pozivateljima. U prvom redu to je emocionalna podrška. To možete dakle vidjeti na ovom slajdu. Najveći broj naših pozivatelja je zaprimio od nas emocionalnu podršku. Nakon toga slijede pravne informacije. Nakon toga slijede različite praktične informacije i one pozivatelje koji sami izraze želju ili kod kojih mi prepoznamo da bi im dobro došao nekakav dodatan oblik pomoći i podrške, a oni su spremni s nama podijeliti svoju lokaciju pa da mi potražimo najbližu instituciju, najbližu neku udrugu, onda njih i upućujemo na neke te institucije ili udruge. Kada govorimo o emocionalnoj podršci, nama je cilj u razgovoru pružiti dakle, osobi neko sigurno mjesto, povjerljivo, u kojem ona može otvoreno pričati o svojim mislima, o svojim osjećajima i o svemu što je muči. Dakle, nekako cilj je ublažiti trenutno emocionalno stanje pozivatelja, odnosno pozivateljice, i ako uspijemo dakle, prevenirati na taj način neke dugoročne negativne posljedice koje to zapravo stanje i ta situacija u kojoj se osoba našla može imati dakle, dugoročno pa i posljedice za cijeli život. Ono što mi radimo kada pričamo sa dakle, žrtvama i svjedocima, prvenstveno tu žrtvama rodno utemeljenog nasilja, to je da provjerimo jesu li trenutno na sigurnom, ispitamo što se dogodilo i na koji način onda možemo pomoći. Ono što je važno nama da pomognemo žrtvi, to vidimo da im puno pomaže, da im omogućimo ventiliranje, odnosno da oni ispričaju svojim riječima koliko god puta, na bilo koji način, kako god njima je to potrebno, i na taj način oni strukturiraju te svoje misli koje imaju. Isto tako mi radimo s njima na prihvaćanju tih misli. Isto kao i osjećaja. Dakle, ako nam osoba priča o tome da je užasno strah pojaviti se na sudu, to je nešto što mi možemo normalizirati. Jer da, ako osoba nikada prije u svojem životu nije bila na sudu, ne zna kako će to izgledati, ne zna zapravo kako izgleda sudnica, boji se susreta s počiniteljem, to je nešto što mi prepoznajemo. Dakle, taj njezin strah, možda zbunjenost, neizvjesnost, i to normaliziramo. Ono što isto ispitujemo koje resurse osoba ima, na primjer na koji se način ranije u nekim stresnim situacijama nosila sa tim stresom, sa tim strahom i slično. Ispitujemo socijalnu mrežu, ima li neke bliske osobe kojima se može povjeriti, ima li neke osobe kod kojih može otići i slično. Osim ovih tehnika aktivnog slušanja, to su u prvom redu parafraziranje, reflektiranje i slično, mi u nekim pozivima kada žrtva u tom trenutku ima kapaciteta, radimo i na razbijanju različitih mitova koje nažalost i dalje postoje u društvu, pa onda kao što sam i rekla i kod žrtava koje su također dio tog društva. Ono što uz razbijanje tih mitova radimo je tu, ajmo to tako reći, neku mini psihoedukaciju o začaranom krugu nasilja, o dinamici nasilnih odnosa i slično.
Ono što je specifično kod poziva koje vodimo sa žrtvama rodno utemeljenog nasilja je da se ponekad moramo osvrnuti i raditi na ovim mitovima i predrasudama o nasilju obitelji. Dakle, neko naše stajalište je da se o nasilju obitelji ne govori dovoljno, odnosno kada se govori često je to na način da se iznose, a to pogotovo možemo vidjeti, možda ne u stručnoj javnosti, to ne, nego u široj javnosti, neke neutemeljene, zapravo pogrešne, krivo interpretirane neke informacije, zaključci i slično. Pa tako, mnoge osobe smatraju da je lako napustiti nasilan odnos. Ono što mi znamo iz stručne literature, ono što i vidimo iz iskustva na liniji, da to sigurno nije tako. Dakle, osoba će pokušati napustiti nasilan odnos više od nekoliko puta. Ponekad će za to trebati i nekoliko godina, na primjer 7 godina, to je neki podatak koji se može naći u stručnoj literaturi. I napuštanje nasilnog odnosa ne ovisi o volji te žrtve, nego zapravo to je povezano i sa samom dinamikom, odnosno prirodom tog nasilnog odnosa i nečim što se zove traumatsko vezivanje i slično. Tako da to je nešto što mi zapravo i vraćamo i normaliziramo kod naših uglavnom pozivateljica. Isto tako, ono čega jesmo svjesni je da nasilje za žrtvu ne prestaje kada ona napusti nasilan odnos i to je jedan od razloga zašto mi nikada naše pozivatelje, odnosno pozivateljice, ne nagovaramo i na prijavu. Poznato je zapravo da kada osoba odluči napustiti nasilan odnos u kojem je dakle počinitelj imao puno više moći i kontrole, kada on napusti taj odnos, onda se zapravo taj odnos moći i kontrole mijenja i u tom trenutku počinitelj zapravo može posegnuti za puno zapravo težim oblicima nasilja u tim situacijama može eskalirati. Isto tako, ono što sam i ranije rekla, mi bilježimo velik broj poziva u kojima je počinitelj, dakle, bivši izvanbračni ili bračni partner, što nam jasno pokazuje da to što je osoba napustila nasilan odnos ne znači da će to nasilje prestati. Ono što često čujemo, spomenula sam ranije ove primjere roditelja čije odrasla djeca vrše nad njima nasilje, ali to je i kod bilo kojih drugih zapravo oblika rodno utemeljenog nasilja, odnosno nasilja počinjenog strane bliske osobe, to da se najčešće to konzumacija alkohola koristi kao neko opravdanje. I to ono što često čujemo na liniji, kada osobe kažu, ma on je drag čovjek, dobar, ali kada popije, onda se u potpunosti promijeni i onda je nasilan. Ono što je važno znati da nema opravdanja za nasilno ponašanje i to je ono što mi govorimo i o čemu educiramo naše pozivatelje, odnosno pozivateljice. Konzumacija alkohola, psihoaktivnih tvari može dovesti do smanjenja inhibicije koje će onda možda zapravo poticajno, to smanjenje inhibicije poticajno djelovati na počinjenje nasilja, ali nikako ili neke psihička, dakle, oboljenja ili zlouporaba psihoaktivnih tvari, alkohola ne može biti opravdanje za nasilno ponašanje. Vjerujem da svi vi koji radite, koji imate iskustva rada sa žrtvama svih oblika, dakle, rodno uvjetovanog nasilja, znate da se nasilje obitelji ne događa samo u nižim društvenim slojevima, to je naše iskustvo na liniji, nego zapravo danas osoba bilo kojih karakteristika obilježja može nazvati i zatražiti pomoć. Ono što ponekad isto u javnosti čujemo, a onda tako i kod samih žrtava, je pa da nasilje ponekad u redu, odnosno da je to normalni dio braka, pa ne moramo se uvijek i ne možemo se uvijek slagati. Ono o čemu mi u tim situacijama educiramo naše pozivatelje, odnosno pozivateljice, je to da nasilje nije normalni dio braka. Konflikti, na primjer, razmjena mišljenja, to je dakle, dio svakog zdravog odnosa, pa tako i partnerskog odnosa ili bilo kojeg drugog bliskog odnosa. Ali i to zapravo sukobi, možda konflikti, podrazumijevaju ravnopravnost i jedne i druge strane. A kada govorimo o nasilju unutar braka ili bilo koje druge, dakle, o bilo kojem drugom bliskom odnosu, dakle, tu imamo tu želju da jedna osoba kontrolira i bude nadmoćna na drugom. To nije ravnopravan odnos i to onda svakako nije dio nekog zdravog, kvalitetnog
odnosa. Ono što jako često na liniji čujemo, a vjerujem da možda vi koji radite sa žrtvama i svjedocima također to čujete od svojih korisnika i korisnica, je da ponekad ne žele prijaviti nasilje koje doživljavaju zbog toga što misle da bi za djecu koju imaju, dakle, s počiniteljem bilo najbolje da oni ipak ostanu zajedno. Ono što i stručna literatura jasno pokazuje da svjedočenje i doživljavanje nasilja svakako ima brojne negativne posljedice za djecu, i to je nešto o čemu mi informiramo naše pozivatelje, odnosno pozivateljice. Sada kada sam predstavila ove vrste, dakle, podrške koje mi pružamo, pa kako to zapravo izgleda u praksi? Vidjeli ste na jednom od prethodnih slajdova da najčešće, dakle, pružamo emocionalnu podršku, što znači da mi provjerimo s pozivateljicom, pozivateljem, dakle, je li trenutno na sigurnom, provjerimo čemu se točno radi i ono što svakako pričamo o njezinim mislima i osjećajima. To sam detaljno, dakle, objasnila što je to, što mi smatramo pod emocionalnom podrškom. Pravne informacije koje dajemo, to je druga vrsta podrške, dakle, po redu, jel po učestalosti, ne nužno u pozivu, druga po redu, je to da informiramo o tijeku kaznenog i prekršajnog postupka, ulazi, na primjer, državnog odvjetnika, o pravima koje osoba ima, pa ćemo i tako, na primjer, informirati da ima pravo na pratnju osobe od povjerenja, da ima pravo izjasniti se kao oštećenik ako želi aktivnije sudjelovati u postupku, imati neka dodatna prava i slično. Kada dajemo praktične informacije, to se odnosi, dakle, baš kao što i sam naziv kaže, dakle, na neke praktične informacije kojima mi želimo pomoći da lakše ostvare ta svoja sva prava koje imaju. Naprimjer, to bi bilo da im kažemo da imaju pravo zatražiti obavijest o poduzetim radnjama i da to mogu učiniti pisanim putem, da bi imali trag da su zatražili tu obavijest i kada su ju zatražili. Dakle, ta neka praktična informacija. Postojanje sigurnih kuća. Postoje neke sigurne kuće koje traže prijavu policiji, neke ne. To je, na primjer, praktična informacija koju možemo dati. Koji su to kriteriji koje osoba od povjerenja mora zadovoljiti da bi bila nečija osoba od povjerenja? To je isto tako neka praktična informacija koju možemo dati. Ako osoba tada iskaže želju, možemo ju uputiti na neku, na primjer, ili sigurnu kuću ili na odjel za podršku žrtvama i svjedocima na nekom od županijskih sudova, na neku udrugu civilnog društva koja joj može pružiti psihološko ili pravno savjetovanje i sl. Spomenula sam malo prije da mi provjeravamo s osobom ima li nekoga kome se može obratiti. Svjesni smo da to je jako važno, jer osim ove neke formalne podrške koje osoba dobiva, jako je važno da ima i ovu neformalnu podršku. Ovdje na grafu možete vidjeti da kod naših pozivatelja i pozivateljica to najčešće jesu članovi uže obitelji. Naravno, zabilježen je određen postotak osoba koje su izjavile da nemaju nikoga. Spomenuli smo danas već nekoliko puta, dakle, da smo 25. studenog 2020. godine počeli raditi od 0 do 24 svakog dana. I iz tog razloga nas je zanimalo postoje li tu neke razlike kada gledamo sve pozive zaprimljene od otvaranja linije pa do kraja 2020. godine. Postoje li neke razlike kada gledamo te pozive i ove pozive koje smo zaprimili dakle, od tog datuma pa do kraja prosinca 2022. godine. Podaci su zapravo dosta slični. Zapravo neki trendovi su, većina trendova je zapravo ostala ista. Ja sam tu izdvojila neke podatke koji su nam se činili zanimljivi. Ono što se pokazalo da i u ovom periodu, od kada smo počeli raditi od 0 do 24, također bilježimo veći broj poziva žena nego muškaraca. Ovdje možete vidjeti točne brojeve o kojima je riječ. Kada govorimo o kaznenim djelima, situacijama isto dosta slična. Možete od nje vidjeti da je ovo nasilje obitelji i dalje najčešće kazneno djelo zbog kojem nam se žrtve i svjedoci rodno utemeljenog nasilja javljaju. Nakon toga slijedi silovanje, prijetnja, spolni odnošaj bez pristanka, jer je riječ o postupcima koji su pokrenuti kada je, dakle, ovo kazneno djelo bilo u kaznenom zakonu, povreda djetetovih prava, nametljivo ponašanje i ostala. Ono što mi tu još i bilježimo jesu bludne radnje, teška kaznena djela protiv spolne slobode,
spolna zlouporaba djeteta starijeg od 15 godina i slično. Neovlašteno slikovno snimanje, izvučno snimanje i slično. Možda se vi pitate kako osobe saznaju za nas. Odgovor je da najčešće ni mi sami to ne znamo, što je potpuno u redu jer to nije neka informacija koja je nama nužno ključna i važna za pružanje podrške. Najčešće to je od policije. Nakon toga su tu mediji, pogotovo kada smo više u medijima, na primjer u nekim radijskim ili televizijskim gostovanjima i slično. Nakon toga nam tu slijedi internet. I ove žrtve koje su za nas saznale kroz ovaj projekt koji Ivana navela ranije danas, kroz ovaj projekt naprednog referiranja. S obzirom da taj projekt naprednog referiranja traje sad već neko vrijeme, trajat će i dalje. Ono što sigurno tu možemo očekivati da ćemo bilježiti sve veći broj poziva žrtava koje su na taj način saznale za naš broj. Kada mi nismo sigurni otkuda nas osoba zove ili taj izvor ne spada u nijednu od ovih kategorija, onda to značimo kao ostalo i to je razlog zašto ove kategorije imamo najviše. Spomenula sam ranije da mi ponekad kada sami procijenimo ili kada osoba sama iskaže to, možemo ju uputiti na neku od udruga civilnog društva. U periodu od kada smo počeli dakle, raditi 24 sata dnevno pa do kraja 2022. godine, takvih pozivatelja i pozivateljica je bilo 374 i ovdje možete vidjeti da smo ih najčešće upućivali na pravno-psihološka savjetovališta, jer to je nešto što mi dakle, na liniji ne pružamo. Ne pružamo psihološko i ne pružamo pravno savjetovanje. Vjerujem da se brojni od vas i pitaju kako nam izgleda dakle, statistika poziva prema vremenu za primanje poziva, s obzirom da radimo od 0 do 24 svakog dana u godini, uključujući dakle, i blagdane, vikende i praznike. Najveći broj poziva zaprimamo u dnevnim smjenama, radnim danima. Nakon toga slijede dnevne smjene vikendom, blagdanima i praznicima. Nakon toga noćne smjene radnim danima i najmanji broj poziva zaprimamo u noćnim smjenama, vikendima, blagdanima i praznicima. Dakle, kao što možete vidjeti iz ovih nekoliko zadnjih slajdova, zapravo nema tu neke prevelike razlike kada gledamo sve ukupne dakle, žrtve rodno utemeljenog nasilja i ove žrtve koje su nam se javile u ovom dakle, zadnjem periodu relativno nedavno kada smo počeli raditi 24/7. Relativno nedavno, u usporedbi s ovim da smo mi tu analizirali pozive zaprimljene skroz od 2013. Godine, od kada je zapravo i otvorena linija Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja. Ovo je slajd s kojim bih ja završila ovo današnje naše predstavljanje publikacije. Ponovit ću ono što vam je Ivana prije pauze rekla. Obje smo tu za sva vaša pitanja, ako ih imate, komentare. Ako vam treba neki dio statistike pojasniti, ako imate neka dodatna pitanja, naravno to možete učiniti sada. Tu smo. Uhum. Izvolite, gospođo Mira, vidim da ste... Evo, ja bih sve pozdravila i Ivani i tebi jedna zahvalila na ovom predstavljanju. Zaista je Nacionalni pozivni centar odradio jako dobar posao. Posložio je zapravo sve ono što vi radite i ono što je izuzetno važno. Dobili smo jedan statistički okvir što i kako zapravo Nacionalni pozivni centar radi, sa čime se susrećete u svom radu i ono negdje izuzetno važno reći da je dostupnost linije 24 sata 7 dana u tjednu, odnosno kroz čitavu godinu. Evo ja sa pozicije nekoga ko to radim u okviru Centra za podršku i razvoj civilnog društva Delfin Pakrac u okviru mreže podrške i suradnje za žrtve i svjedoke, kažem da su brojke impresivne i da zapravo i ovo pokazuje koliko još ima slobodnog prostora za sve nas koji pokušavamo na ovaj ili onaj način biti na usluzi žrtvama i svjedocima, članovima obitelji u kaznenim, odnosno prekršajnim djelima. Hvala još jedanput svima vama iz NPC-a.
Hvala vama i na komentaru i evo, drago mi je čuti da je vama zanimljivo i korisno vidjeti ovako na jednom mjestu zapravo neke podatke koji jesu egzaktni, s kojima se mi često susrećemo u praksi, ali sada smo ih ovako uspjeli statistički analizirati i potvrditi brojevima. Hvala. Je li ima možda još netko nekakvih pitanja ili nekih nejasnoća iz ovoga što smo pričali, komentara, iskustava? Evo, samo iskomentirati da je Ivana imala priliku o tome razgovarati na jednoj velikoj konferenciji u Beogradu prošli tjedan i da je izuzetno važno i to iskustvo prenijeti i u regionu. Evo. Slažem se, hvala Mira na komentaru, da. Nama isto jako drago općenito. Evo, prvi put smo imali priliku sudjelovati na ovoj konferenciji Viktimološkog društva u Srbiji i osim jeli regionalnim zapravo organizacijama prvenstveno civilnog društva, ali institucijama smo imali prilike zapravo i europskim nekim pokazati evo upravo naše rezultate i nekakav naš napredak linije prvenstveno, a evo sve ovo što smo zapravo danas isto bili spominjali, tamo smo bili malo vremenski ograničeni, pa nismo uspjeli ovo sve prvo što smo htjeli, ali kažem evo stvarno nam je drago da smo imali to iskustvo i priliku. Hvala Mira. Evo, ako nema drugih pitanja, komentara, ja ću to shvatiti kao da smo bile dovoljno jasne, a ako nekoga zanima ili detaljnije ovi podaci, evo ponovno upućujem na našu web stranicu na kojoj možete i pročitati i dakle skinuti cijelu publikaciju u dakle, elektronskom obliku i vidjeti detaljniji statističku analizu i onda tumačenja svih tih rezultata. Stavila sam u chat, dakle, link baš na publikaciju, imate u chatu isto link na potpisnu listu pa se možete potpisati. Evo, ako nema nitko onda još pitanja, komentara, evo, hvala svima još jednom i od mene. Ja vas pozdravljam i evo vidimo se onda na nekim idućim predavanjima. Lijep pozdrav, doviđenja. Pozdrav.